Dobar vam dan. Hvala također. Pozdravljam sve gledatelje cijenjene televizije Jadran. Ponajviše moje birače koji su meni dali u prvom klubu glas. Moja dva sina, Matiju i Luku. Rekli su sinoć, tata je u finalu, tata će pobijediti. I moju ženu koju Dobro, sam evo do sad imat ću vas izostavio. priliku vidjeti u Dobro. narednih pola sata i Dobro. čuti. Gospodo, kako komentirate tijek kampanje? Evo, gospodine Rošić. Mislim da je kampanja bila u redu, ništa specijalno. Jedino me malo iznenađuje velika financijska sredstva koja je imala nezavisna lista, let aviona, nije mi jasno ko to financira. Mi kao stranka na vlasti kažu da imamo novac, da imamo sve. Vjerujte, nismo mogli dobiti tolika sredstva da bi se mogli na takav način organizirati kampanju. Koji kapital iza svega toga leži? Da. Gospodine Josipović. Ja sam izuzetno zadovoljan sa kampanjom, sa podrškom koju mi je domicilno stanovništvo dalo. Previše je bilo negativnih konotacija, niskih udaraca u privatne sfere. Što se tiče ovoga, ne bih htio odgovarati našemu načelniku, koji odmah je krenio sa tvrdim stavom, ali reću da iza svega stojim ja osobno i moji prijatelji Baškovođani. Jeste li očekivali ovakve rezultate? Pa u biti nadao sam se drugom krugu jer sam osjetio tu veliku podršku koji domicilno stanovništvo daje meni i našim kandidatima, odnosno našoj listi, jer ta borba traje već 10 godina za to poštenje neko. Jel? I iznenadilo me taj jedan podatak da sam ja osobno kao kandidat za načelnika jedini dobio drastično više nego kandidacijske liste. I to mi daje jedan postrek za ovu daljnu borbu. Da. Gospodine Rošić, isto pitanje za vas. Jeste li očekivali ovakve rezultate s obzirom da ste aktualni načelnik? HDZ je zaista stvorio puno bolje rezultate nego praktično i na prošlim izborima. Uspjeli smo riješiti neke praktično glasove koji su nam nedostajali. Dobili smo najveći broj vijećnika. Duplo smo praktično jači od nezavisne liste i očekujem da ćemo formalno odraditi ovu nedjelju. Ne neozbiljno, ali ćemo je zaista odraditi. A ovo što moj kolega kaže, ja ću vam samo reći jednu staru iz bivše one vojske. Vojska o skraćenju, kurva o poštenju, pa nastavit ćemo i dalje ovi 4-5 dana tako. Kako uopće komentirati velike uspjehe općenito nezavisnih lista na lokalnim izborima? Pa mislim da nisu neki veliki uspjehe. U Baškoj Vodi ne. U Baškoj Vodi ne. Meni nisu jasne neke dezinformacije, neke laži kojima se služi nezavisna lista, o nekim autobusima, o nekim strancima. U Baškoj Vodi glasaju Baškođani, glasaju svi oni koji imaju pravo glasa prema izbornom zakonu. Baškovođani nas poznaju i nadam se da neće nasjest na jedne takve provokacije koje im se svakodnevno nudu, a nudit će se sigurno naredne 3 ili 4 dana sa raznim majicama, sa raznim parolama. Znamo ih, Bogu hvala, unaprijed i mislim da ćemo to znati dobro parirati. Gospodine Josipović, vaš komentar, molim. Komentar moj ne bi čak trebao ni komentirati, ali iskoristit ću prigodu da kažem da ja sam izuzetno, opet da ponovim, zadovoljan sa ovim rezultatom. Jer to je rezultat koji ga je ostvario Matija Suzipović i moji prijatelji osobno sa imenom i prezimenom. Bez prefiksa HDZ-a, SDP-a i nekih drugih stranaka koje ja poštujem i cijenim. Ali rekao mi je sinoć jedan član izvršnog odbora HDZ-a: dragi moj Matija, da si ti bio na listi HDZ-a nositelj, mi bi dobili 1000 glasova i ne bi bilo ni sučeljavanja ni drugog kruga i imali bi većinu u vijeću. Mislim da te rečenice govore više od svega, jer ovaj uspjeh sam ja ostvario sa svojim imenom i prezimenom, a dok se oni uvijek svi skrivaju iza tih jakih institucija i stranaka. A tek ćete vidjeti kakav će rezultat biti u iduću nedjelju u 7:30 sati, iznenadit će se, pa ti fantomski autobusi i kamioni koji su sad uključeni neće im pomoći, jer tolika podrška moralna i financijska od domicilnog stanovništva u ovoj borbi će dati rezultat i mi sigurno pobjeđujemo. Ukoliko postanete načelnik Baške Vode, koji su oni glavni, odnosno prvi nužni projekti koje biste zapravo pokrenuli? Pa prvi i najvažniji projekat se ostvari i dan danas i ostvarit će se i započet će realizacija svih projekata sa tim glavnim projektom, a to je da se smijene aktualna vlast, gospodin Rošić Joško, koji je 18 godina vlada Baškom Vodom. I to je jedan zamašnjak koji će onda pomoći da se ostvare svi ostali drugi projekti. A jedan od onih koji je glavni, kojega ću odmah istu večer kad postane načelnik, kad prisegnem, uz pomoć mog tima koji je danas puno veći nego zadnji put, jer svi oni ljudi koji su bili zadnji put, oni su moj tim. I Željko Lozić, i Damir Josipović, i Melinda Borković, i Rajko Jurišić. I uz pomoć tog tima mi ćemo ići na izmjene i dopune prostornog plana, jer je to krucijalni detalj koji moramo napraviti za naše stanovnike. Omogućit ćemo legalizaciju svih objekata
ne samo naših kuća, nego svih objekata koji su izgrađeni u općini Baška Voda i napraviti ono što ova gospoda nisu htjela, a mogla su učiniti našem stanovništvu. A o daljnim projektima, oni veći ćemo u toku emisije. Gospodine Rošić, aktualna vlast nije htjela, a mogla je. Ja kao i sadašnji budući načelnik mislim da će ovu igru jednostavno završiti, ali ja sam gospodinu Matejasu dao riječ, misleći da će on danas napraviti nešto što sam od njega očekivao. Prije svega, izvini se Baškoj Vodi i 42 Baškođana koji su doživjeli jedan takav tretman od policije, bili na poligrafu za paljevinu koja se piše od Baškoj Vodi u negativnom kontekstu već 3 godine osobnog automobila. Mateja zna komu je zapalio automobil, policija to otkrila i nije u redu da 3 godine Baška Voda stoji na crnim kronikama, a Matijas izuzetno zna ko je to dobio informacije čak i jučer. Nije u redu da je vlastitu djecu i vlastitu ženu u tu propagandu praktično nosio. Nije u redu da zbog privatnih športskih poslova koji je imao u neposrednoj blizini svoje kuće blati Bašku Vodu i da naša Baška Voda bude na crnim stupcima 3 godine, a bez ikakvog razloga. Gospodine Josipović, želite li replicirati? Ne želim komentirati, ne želim se spuštati na tako niske udarce. Ne trebam to ponavljati, Baškovođani dobro znaju ko je Mateja Suzipović, a ko je Joško Roščić. A Mateja zna ko je zapalio ovu, to zna policija, to je novost i drago mi je što se to napokon otkrilo i što se zna da to nije HDZ, ni 42 ljudi koji su došli u Split i stavljali ruke na detektor i morali takav tretman jedan proći da su na kraju se desile neke ružne scene po samom mjestu. Dobro, vratimo se na nužne projekte koji su zapravo potrebni Baškoj Vodi. Ukoliko ponovno postanete načelnikom, što je ono o čemu možemo govoriti? Ja ću nastaviti svoj posao za 7 dana kao što ga radim danas. Baš oni pričaju, mi radimo. Mi radimo ambulantu, zubnu ambulantu, laboratoriju, apoteku, to građani vidu. Mi radimo omladinski dom, mi radimo okupljalište za umirovljenike koje je također na stadionu. Mi smo napravili masu kapitalnih projekata, ljudi nisu naivni, ljudi to vidu. Mi imamo 2 izuzetno uređena ulaza u Rogač, mi imamo sređenu rivu, dobili smo 4 plava cvijeta kao općinsko središte, Promajna kao najbolje uređeno malo mjesto i kapitalne objekte ne vezujemo samo za Bašku Vodu, već Promajnu, Bratuš, Krvavicu. Kanalizacija Bratuš, Krvavica uz pomoć županije sigurno nam je jedan od najvažnijih kapitalnih objekata. Sad su se stekli uvjeti praktično da to i ostvarimo sa donošenjem prostornog plana i ponavljam. Stekli su se uvjeti da svi građani legaliziraju svoje kuće, postojeće stanje, a nećemo legalizirati stambene zgrade koje imaju 4 i više etaža. To smo prostornim planom zabranili. Također smo zabranili dalje građenje stambenih objekata i mislim da je to jedan od najvećih uspjeha što smo postigli u zadnjem periodu. Gospodine Josipoviću, ukoliko postanete načelnikom, dakle govorimo hipotetski još uvijek, kakav će biti odnos sa samim vijećem? Pa ja imam većinu u vijeću, tako da po tom pitanju neće biti nikakvog problema. To su se moralni i pošteni Baškovođani koji drže do svoje riječi i nikakve koalicijske ugovore mi nećemo potpisivati jer takvi jedan koalicijski ugovor bio na snazi prije 4 godine i taj ugovor je pogažen. Jel? Znači za nas vrijedi ljudska riječ i to je svetinja. Tako da naš dogovor o formiranju vlasti se sačekati još do nedjelje kada ću ja i moj tim postati načelnik i mi doći na vlast. Ne bih htio sad o tomu točno govoriti, ali bih htio našem stanovništvu reći samo jednu stvar. I ovom prilikom bih htio pitati gospodina Joška Roščića. U stvari nije trebao ni doći ovdje, mogao je samo puštati CD što ga pušta već 18 godina svako 4 godine kad su izbori. Uvijek ista retorika, uvijek ista obećanja i tako u tom smislu. Htio bih ga pitati konkretno za ambulantu i omladinski dom. Po kojoj građevinskoj dozvoli, od koga izdanog i kada se rade ti bespravni objekti koji u naravi trebaju općini Baška Voda, ali ja ću ih morat legalizirati izmjenama i dopunama prostornog plana i nek mi sad ovdje javno odgovori, znači da ne preskoči na neko drugo pitanje, ko je izdao građevinske dozvole za te objekte i od koga su izdani i kada. Gospodine, a što se tiče ovih projekata, samo dopustite mi da dozvolim jer gospodin se dotakao onoga što će on napraviti. Ja sam rekao moj program i ja i dalje stojim iza mojih obećanja s tim da građanima moram sada reći da je moj program proširen za obećanja od gospodina Željka Lozića, Rajka Jurišića, Damira Josipovića jer sad njihov program je moj program. Ukratko što to znači? To znači ovako, ja sam uveo
prije 4 godine kad sam nastupio na vlast, jer mi je to bilo obećanje porodine naknade kojega dotični gospodin načelnik naš Joško Roščić nije uveo 15 godina. Ja sam ih uveo, one su bile takve kakve su sada, mi smo ih odredili povećati, međutim moji prijatelji iz mog tima koji će vladat Baškom vodom, odnosno ne vladat nego služit narodu Baške vode, su dali obećanje da budu te značajna povećanja tih naknada. Ne, postoji li još nešto pored toga? Božićnice 1000 kuna do 2500 kuna, penzije iznad 2500 kuna, 500 kuna, svakom petašu laptop će općina pokloniti, odnosno kupiti. Ima jedna anegdota zanimljiva, ako mi dopustite da kažem, prije 5 dana mi je došao jedan mali momak, zove se Mario Tomas iz Baške vode i pitao me, brama Matijas, mogu li vas nešto pitati? Ja sam petaš, hoću li ja dobiti laptop pošto mi tata glasa za HDZ? Mario, ne samo ti, nego svi petaši, bilo koje političke opcije roditelja će dobiti laptop, to će im kupiti općina Baška voda, jer ima sredstava da se socijalno gledaju mještani Baške vode. Evo, gospodine Roščić, želite li odgovoriti na pitanje? Da ovim putem pozivam državnu pravobraniteljicu, jer služenje omladinom djecom u predizborne svrhe je zabranjeno, također dijeljenje letaka u predizborne svrhe je zabranjeno, mislim da to zaista nema smisla. Ljudi znaju, Matijasa ulazi u kuće, obećava je socijalne pomoći 2000 kuna, obećava je mirovine, obećava je ne zna nija šta, lako obećava. Da se vrati na prvo pitanje. Ambulanta, omladinski dom. Prostorni plan općine Baška voda, sazreli su uvjeti da se radi ambulanta, meni je žao što to nije ni ranije. Radu se usporedni papiri i za ambulantu i za omladinski dom, tu su različite kategorije jer jedna radi se na objektu starije izraženom prije 68. Ja ću samo reći svim građanima da je pokojni Franjo Tuđman čekao da se izmijeni ustav bivše Jugoslavije, nikad ne bi imali državu, da je pokojni Franjo Tuđman čekao da nam Srbi iz Like potpišu ono za Sveti Rok, mi sada se ne bi vozili ovakvim autoputom. Kao što smo radili i Rivu, kao što smo radili i Lučicu, kao što smo i vatrogasni dom, a imaju sve sada uredne papire, tako će uredne papire za službeno otvaranje koje očekujemo negdje oko nove godine imati i ambulanta, zubna ambulanta, laboratorij koji su neophodni Baškoj vodi, odnosno omladinski dom i dom za umirovljenike koji također nedostaju u Baškoj vodi. Napravit ćemo sve druge projekte, normalno očekuju se neke određene financijske pomoći od županije, od države. Ja odmah napominjem da smo sa gospodinom Primorcem imali kontakte, IGH radi projekt nove sportske dvorane. Gospodin Primora, s obzirom se radi i o učenicima i od osnovnoj školi u Baškoj vodi, koja, hvala Bogu, ima 250 učenika, jer ćemo mi opremiti profesora i opremiti 2 kabineta. Obećao nam je da će sa 30% ministarstvo sudjelovati u izgradnji sportske dvorane i svega onoga što Baška vodi triba, ne samo za omladinu, nego da bi produžili turističku sezonu, jer sadašnja turistička sezona od 3 mjeseca sigurno da mora ići na 200 dana, da bi mogli svi ugodno i dobro živjeti. A zapravo ste iznijeli same stavke vašeg programa, pretpostavljam. To nisu stavke programa, mi to radimo. Ljudi vidu da to radimo. Već su etaže završene. Grubi građevinski su planovi, radovi napravljeni. Mi očekamo sad završne finalne radove, opremanje svega toga je dovođenje u funkciju. Ambulanta je do nove godine u funkciji. Moj prijatelj Duje Marasović, šef bolnice u Splitu, obećao je maksimalnu pomoć. Znači, već sam spomenuo gospodina Dragana Primorca. To su sredstva bez kojih se ne mogu raditi kapitalni objekti. Obećavati uprazno, ne radi ništa, mislim da od toga nema. Dobro, gospodine Josipović, vaš program. Molio bi malo da vrijeme... Ima dovoljno vremena, izvolite. Ovako, ajmo se vratiti na našeg cijenjenog pokojnog predsjednika Franju Tuđmana. Ja ga osobno cijenim i on je stvorio ovu mogućnost da sam ja danas ovdje i da se sučeljavam sa gospodinom Joško Roščićom. Neću ulaziti u njegove zasluge, ali bih htio samo reći, ako se on vodi sa receptom kojega je pokojni predsjednik upotrebljavao za stvaranje države, to znači da bi ja trebao sada primijeniti sili i buntu i revoluciji da bi uspio njega smijeniti sa njegovog trona koji traje dugo još u Jugoslaviju, 25 godina. Znači, ja radim demokratski, ljudima obećajem ono što ćemo i mi i moj tim napraviti, a ovo opet mi nije odgovorio po kojoj građevinskoj dozvoli i od koga izdanom su utrošena 3,5 milijuna kuna koja neće biti moći legalna ti objekti. Što se tiče programa ovih, dotaknut ću se još jedne, sinoć baš upravo mi je ponovo došla jedna gospođa starija, ona je izbjeglica, odnosno današnja Baškovođanka, jer ja ne smatram ni malo manje vrijedno nego što sam ja. Ona živi tu 19 godina, ima 73 godine. Rekla mi je, ja je pitam, gospođo, da li bi mi dali podršku u drugom krugu? Ona kaže, gospodine Matejas, hoćete mi nešto obećati? Ja govorim, kažite gospođo, kaže ona meni, hoćeš ti meni dopustiti da ja umrem ovdje?
A ja govorim, pa to je najmanji problem. A kaže ona, ne. Ja već 18 godina tu živem i cijelu zimu i ljeto, non stop smo ja i moj muž tu. 6 puta sam pisala općinu da mi daju grob, oni su rekli, ne, vi niste Baškovođani, nemate pravo. Ja toj gospođi i svim ostalima koji imaju taj problem obećavam, da će Matejas i njegov tim omogućiti svim građanima Baške Vode da dobiju svoje ukopno mjesto i da cijena neće biti 5000 kuna koliko je sada, nego će biti 3500 kuna. To je jedna od stavki socijalnog pitanja za koji je moj program. Što se tiče kapitalnih objekata, to sam zadnji put krio ovdje, pa su oni meni to iskoristili, jer oni uvijek govore, ja imam konkretna rješenja, koji projekt, kako ga realizira i ko će ga financirati. Konkretan program i projekt koji će napraviti jedan korak naprijed. Neće biti rudnik ugljena, neće biti dijamanti, nego ono što je bitno i što je jedino moguće u Baškoj Vodi, to je turizam. Zimski turizam i ljetni je, hvala Bogu, sada dobar s tim da bi se trebala proširiti ponuda i dovesti kvalitetnije goste. Samo kratko, zimski što bi turizam, značio zimski turizam? Izgrada sportskog centra sa 3-4 nogometna travnata igrališta, 2 umjetna sportskom doravnom bučalištima, 10 tenis igrališta i Tursku prenijet u Bašku Vodu, odnosno da nogometne ekipe kao Hajduk, Dinamo, Hoffenheim i ostale ekipe svoje novce ostavljaju u Baškoj Vodi. To će donijeti zapošljavanje, preko 150 novih mladih ljudi će se tu zaposliti, kafići, svi ugostiteljski objekti će živjeti cijelu godinu. Da, jasno, sve što ide s tim, recite mi samo u kojem periodu mislite sve to napraviti. Odmah idemo na realizaciju novog travnjaka na stadionu domicilnomu, a taj projekt će biti gotov u roku 4 godine. Ako ne bude interesenata sa područja općine koji mogu to isfinancirati, ja ću osobno reći da će to moji bivši suigrači koji su igrali nogomet po Evropi s menom vrlo rado uložiti i isfinancirati sa konkretnim imenom i čistim kapitalom, bez mutnog porijekla. Tomislav Marić, Srna i ne znam nija šta. Znači, to je realizacija, samo je preduvjet za ostvarenje tog projekta, izmjene dopune prostornog plana i sve ove 3-4 sportsko-rekreacijske zone objediniti u jednu. Hvala vam lijepa. Gospodine Roščić, je li ovo zapravo način da se poboljša cjelokupni život mještana u Baškoj Vodi ili vi imate drugu ideju? Kao bivšem nogometašu, članu Uranije koji je sad praktično neaktivan u svim klubovima, u svim sportu u Baškoj Vodi, Bomara Bida odavno nije bio na stadion, travnjak je zaista dobar. Čestitan Urani na jučešnjoj pobjedi u gostima u Kominu 3-2, imamo 3 pobjede praktično za redom. Radimo sa mladim ljudima, sa sportašima, ulažemo u mlade ljude i mislim da tu zaista nema nikakvih problema. Kaže, Matijas ukrao program, pa dajte ljudi moji šta vanje. Pokušava, kopira maksimalno šta može, on je jedna zaista loša kopija. On je loša kopija nečega. Mene zaista interesira koji se to kapital krije. Jer ja sam isto stupio u kontakt s nekim ljudima koji predstavljaju Marića vezano za sportski centar Greben. Ali gledajući njihovo financijsko stanje, Bogu hvala, dobili smo izuzetno loše. Također neki drugih nogometa, ali sa svima onima po sistemu javno-privatnog partnerstva koji mogu dokazati određenim bankovskim garancijama i u Grebenu, i u Bastu, i u Promajni, i u Krvavici, i u Bratišu, i u Topišima, gdje se god bude moglo, mi ćemo pomoći da se produži turistička sezona, uložiti, ali će se tačno, transparentno zna koji je to kapital. Neće dobiti neki crni kapital, ali ovdje napominjem... Na koji način biste produžili sezonu? Ovdje napominjem. Nećemo dozvoliti da se nešto proda. Gospodin Matejas prije 3 godine pokušao je prodati zemlju koju je općina dobila od vlade Republike Hrvatske našemu vlasniku hotelske kuće Baška Voda, s kojim nemamo ništa protiv njega, mi s njime moramo surađivati, raditi, živiti, ali ne prodati. Zašto ne zajedno izgrađivati sportsku dvoranu? Zašto ne zajedno napraviti parking? Ali ne potpisati da se njemu prodaje zemlja, a da će on nama dozvoliti da se nešto tu radi. To je zemlja koja je vlada Republike Hrvatske, a ja sam se osobno za nju izborio prije 7 godina, bespovratno dodijelila općini Baška Voda i u Baškoj Vodi za sportsku dvoranu i malo nogometne terene i teniske terene i u Promajni za crkvu. Mislim da ćemo to znati iskoristiti. Imamo puno više iskustva, puno više znanja, imamo veze, imamo vlast u županiji, imamo vlast u državi i mislim da strani kapital da, ali čisti i dobri strani kapital. Gospodine Josipović, je li istina da ste vi za prodaju? Rekao sam da ću danas biti dostojanstven i pokazati ljudima da ja stvarno mogu biti načelnik općine Baška Voda. Neću se spuštati na ove sitne udarce. Ako gospodin ima dokumenat gdje sam ja to potpisao, neka ga pokaže, ja ću odmah odstupiti do nedjelje od kandidature za načelnika. Je li to pošteno? U čemu je po vama? Samo čas moram zapustiti. Ovako, nikad u životu, njega poznam već 12 godina, nisam vidio gospodina da je toliko nervoz i da isijava nervoza iz njega. To je meni jako veliki plus. I znači da imamo šanse i da će biti dobar rezultat. Jer on je inače dobar govornik i ovo, ali sada je izgubio sve konce i to je meni veliki plus. Što se tiče toga, ako ne bude ovo govorio da moji prijatelji nemaju novaca, da su socijalni slučaji, ja ću im pomoći, dodijelit će općina socijalnu
pomoć, a ja ću iz svojih osobnih sredstava koja nisu baš mala isfinancirat i u promajni, to sam neko već rekao dečkima, ako općina ne bude imala sredstava, ja ću osobno sa svojim novcima isfinancirat malo nogometno igralište, a mi ćemo vidjeti, neću sad ulaziti u te opravdavanja jer to nema smisla, moji rezultati će se vidjeti. On je imao prilike 18 godina da to napravi, nije, i normalno da će sad obećavati, spominje županiju, državu, neka mi reče zašto do sad nije taj veze političke i stranačke iskoristio, nego mu je i kredit jedini koji je dobio za općinu, za Lučicu, koji dan danas i ja ću morat vraćat, mu je potpisao bivši pokojni predsjednik SDP-a Ivica Račan. Znači, zašto on nije iz svojih političkih veza... Evo, gospodin je tu, nema smisla da govorimo kao da ga nema. Ja nam je pomogla i vatrogasni gor, i Rogač, i Rivu, i vodovod Topiće, i Eko selo Topiće, i sada će nam županija pomoć sa 30% sredstava za vodovod Bas, a očekujemo i veliku pomoć za kanalizaciju Bratoš Krvavica. Kad smo došli kod socijalne pomoći, evo jedno obećanje, ja ću mom prijatelju, Matijasu, a imam službenu izjavu, jer sam svjedok bio na sudu, gdje je gospodin Topić Ivan tužija Matijasa za klevetu, imam točno popis njegove imovine, gdje on nema ništa, postana kod oca, nema auta, također nema ništa, ja mu obećajem socijalnu pomoć, ne od 2000 kuna, nego puno veću, Matijas, samo mi kažete, s obzirom na svoje imovinsko stanje koje si pod zakletvom dao na sudu, nije mi jasno otkud se pojavio ovaj novac. Očito da neko zaista na općini Baška Voda ima kapitalne interese, a neće da je objelodani, i mislim da je u tome velika igra. Kapitalni objekti, dolad, neko je zainteresiran. Mi imamo Baško Polje, mi imamo Dječje selo, imamo Krvavicu. Ljudi moji, to su strašni kapaciteti, to nema Dalmacija, to evo, nema Hrvatska. Evo, gospodine Josipović, hoćete odgovoriti? Moram ga pohvaliti, našega načelnika, i moram ga mu čestitati da je dosljedno zamijenio gospodina Ivana Topića i da ga uspješno ovdje zamjenjuje. Što se tiče tih privatnih podbadanja, ne želim se spuštati na taj nivo. Svi znaju, opet ću ponoviti, ko je Matijas, gdje novce zaradio, šta ima. Ja ne mogu reći da je nešto moje šta nije, a ja sam rekao da ima znatnu ušteđevinu. Dobro, neću se na to vraćati, samo moram pomenuti da ne zaboravim moje Baščane. Posebno se njima zahvaljujem za ovoj potpori koju su mi iskazali. I znate, moji Baščani, da ako neće vama vaš Baščani dovesti vodu u Bas, onda neće ni ova gospoda koja vam nisu 18 godina doveli. Također, Bratuši Krvavici, obećajem, odmah ćemo početi realizaciju projekta kanalizacijski sustav Bratuši Krvavica, a gospodin ovo govori već 6 puta, znači na 20 godina. Šta se tiče, ako mi dopustite još jednu rečenicu, ono što sam ja sve obećao, moji, imat će prilike gospoda građani Baške Vode cijeniti, suditi o tome za 4 godine. Jer ja da sam na njegovom mjestu, ja bi napravio čin koji je napravio dotični gospodin Podgore, nema potporu domicilnog stanovništva i ja bi bio moralan i napustio bi tu borbu i rekao bi Baškođani, ako me vi ne podržavate, onda me ne trebaju podržavati ni ti autobusi i ti stanovnici koji glasaju za njih, a ne znaju ni gdje je Baška Voda, ni gdje je zgrada općine, ni ko je Matejas, ni ko je Joško Roščić. Oni dođu, odrade i iduća. 15 minuta dijeli do kraja same emisije. Evo, gospodine Roščiću, koliko želite replicirati. Pričat laži o fantomskim autobusima, to nema smisla. Da me proziva neko, a dragovoljac sam Domovinskog rata, zapovjednik sam dragovoljačke satnije, ratni zapovjednik, da me proziva neko koji je radio peticiju za vraćanje ulice Sjepana Radića u Beogradsku ulicu, on i njegova obitelj, to zaista nema smisla. Pod jugoslavenskom zastavom u Hrvatskoj državi. To zaista nema smisla. Nikad niko nije vidio nikakve autobuse. Meni je drago što je izašlo ljudi koji su imali pravo glasa. Mislim da su oni pretežno bili Matijasevi glasači, a njegova zamjenica, s kojom bi se ja također volio vidjeti i suočiti, koja 15 dana nije došla na posao, nije uzela bolovanje, nije tražila slobodne dane, pokupila iz arhive komunalnog poduzeća sve adrese ljudi koji imaju stanove, koji imaju apartmane, vikendice na području općine Baška Voda i Bogu hvala da se ide po Hercegovini. Josko će pobijediti sa glasovima Baškođana, a oni natpisi koji će sutra ostvariti u Baškoj Vodi na majicama. Baške Vode da, Baška Voda da, Baške Vode ne. To dolikuje onima koji su tražili povrat ulice Beogradske, a ne sadašnje Stjepana Radića. Dobro, gospodine Josipović, pred kraj smo emisije. Molim vas da se obratite svojim glasačima i zapravo... Sam časak moram odgovoriti na ovo. Kraj emisije. Pardon, moram tu. Biću dostojanstven, neću ići u nisko i dirat se u gospodinova pokojnjega oca i njegova dijela, njegove familije, djece i ne znam nija čega. Ne bih uopće htio komentirati tako niske udarce.
Samo ću još napomenuti jednu stvar. Sinoć mi je došla žena i rekla je, rekli su mi, neću govoriti imena, ja ću ako treba iznijeti u javnost kad me oni dopuste. Rekla je, Matijas, došli su mi, rekli su mi, uzet će mi malom u stipendiju ako ne glasam. A druga mi je došla, izbazit će me iz stana ako ne glasam. Ja to nikad neću napravio. Onaj ko misli da treba glasat za mene, neka glasa. I sad ću reći šta mislim. U završnoj riječi želim reći da se ja nadam i vjerujem da veliki broj vas vidi da je došlo vrijeme da se u Baškoj Vodi promijeni vlast. Dosta je bilo patnje, tuge, straha i ucijena u 18 godina. Da se upravljalo samovoljno, šerifski, uz pomoć fantomskih autobusa i kamiona, to je istina, i za vlastitu korist. Zato vam poručujem, dajte glas meni, ja vam obećavam da ću sa svojim timom i sa stručnim suradnicima svaki dan raditi, organizirati, boriti se za bolji život svih nas i naše djece i napraviti sve kako bi našoj djeci bilo bolje i ljepše živjeti u Baškoj Vodi. Sada je trenutak da iziđete na izbore, izaberete mene i moj tim, da ostvarimo pobjedu i da promjenama osiguramo da u Baškoj Vodi opet vlada poštenje, sreća, ljubav i prijateljstvo. Zato i na listi sam prvi, jer sam i u životu prvi. Hvala vam, vaš Matijas Josipović. Hvala lijepa gospodine Josipović. Gospodine Rošić, minute za vas. Malo prije dok uđem u ovom studiju, Matijas mi je rekao... Nije Matijas, nego Matijas. Matijas mi je rekao, kakav šerif, Adolf Hitler. Adolf Hitler, Hitler mi neće biti ravan kad sidnem, gdje neće nikad sisti. Dragi moji Baškovđani, Promajani, Bratušani, Bavićani, Bašćani, Topići, znate mene, znate Matijasa, znate da možemo, da znamo, da hoćemo, mi radimo ono što oni obećavaju. Mi smo Bašku Vodu izvukli iz jednog sivila, socijalizma, stvorili smo mjesto sa 4 nagrade zaredom koje smo dobili, stvorili smo Promajne, također jedno izuzetno lijepo mjesto, Bratuša, Krvavice, napravit ćemo ono što obećamo, stvorili se uvjeti, imamo ogromnu prednost, duplo smo jači od njih, nemojmo ovo olako shvatiti, izađimo svi do jednoga i pobjedimo ih, još jedno nek znaju da ih nema. Hvala lijepa, do ženi. Žao mi je, gotova je emisija. Hvala vam lijepa što ste došli u studio televizije Jadran, što ste predstavili odnosno svoje programe, odnosno sučelili se. Želim sreću na izborima u svakom slučaju. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz nas. Nakon kratke stanke slijedi općina Milna. Ostanite s nama.